plaćam par ostalo. Pa ne bi ništa posebno komentario što se tiče ostavke, dakle ostavka je individualni čin svakog pojedinca, gospodin Čampara je to radio zbog svojih razloga. Ono što mogu komentirati jeste to da ostavka nije podnesena na članstvo u stranci, nego na funkciju u stranci. I drugo što mi je važno u toj stvari, ostavka nije neopoziva. Dakle, ja pretpostavljam da gospodin Čampara sa ovom ostavkom želi da ishodi od rasprave u određenim pitanjima do kojih je njemu stalo, tako da vidjet ćemo kako će to sve dalje razbijati. Kako komentirate optužbe da stranka vladi nepotizam i korupcija? Odbacujem naravno te optužbe, to su stvari koje apsolutno ne stoje, svaka stranka ima probleme između ostalog i sa ovim zlom, ali ne mislim da je to što se tiče SDA u toj mjeri prisutno i da se stranka ne bori protiv toga. Pa hoće li stranka sad razgovarati s vama? Pa hoće, evo mi imamo sad... Hoće li dolaziti gospodin Čampara danas na sjednicu kolegija? Pa on nije ni pozvan na sjednicu kolegija, s obzirom da nije član kolegija, ali u svakom slučaju pretpostavljam da će doći na sjednicu predsjedništva i glavnog odbora i obrazložiti svoju ostavku, jer ponovo kažem, ona nije neopoziva i pretpostavljam da će se o njoj voditi rasprava i glasati o njoj. Hoće stranka probati sačuvati ovaj kadar? Pa potrudit ćemo se naravno da sačuvamo svakog čovjeka u stranci, ali ponovo podlačim, ostavka je individualni čin i svako o tome odlučuje na način kako misli da treba. Vidjet ćemo kako će... Kada se očekuje sjednica predsjedništva stranke? Nemamo nikakve najave oko sjednice predsjedništva, ali evo upravo je sjednica kolegija na kojoj vjerovatno treba utvrditi termin.